Jedini kontinentalni nautički sajam u Hrvatskoj, Zagrebački sajam Nautika, ovogodišnjim je izdanjem posjetiteljima predstavio brojne novitete i najmodernije tehnologije na tržištu. Sve navedeno potvrdila je svojom prezentacijom i tvrtka Barracuda, na čijem je izložbenom prostoru bilo iznimno dinamično. Ova je tvrtka osnovana 2005. godine s vizijom proizvodnje motornih plovila kreiranih i izgrađenih prema svjetskim standardima. Pod prepoznatljivim sloganom "Jednostavno veći", Barracuda modeli svojom karakterističnom širinom trupa predstavljaju prostrana i sigurna plovila izuzetne stabilnosti, upravljivosti i maritimnih svojstava uz najvišu moguću iskoristivost prostora te jednostavnost upotrebe i lako održavanje. U proizvodnji se upotrebljavaju isključivo vrhunski materijali, trup i kokpit izrađeni su od kompozita, dok su gumeni tubusi napravljeni od gumiranog platna francuskog brenda Orca. Tijekom godina plovila Barracuda pozicionirala su se među najboljima u klasi za jednodnevna ili višednevna krstarenja, te charter, sport i rekreaciju, a uspješnost poslovanja dokazuju brojne nagrade i priznanja, kao što su Zlatno jedro za novitet 2009. godine za model Barracuda 590 ili priznanje za premijeru 2011. godine na danima Hrvatske male brodogradnje. Barracuda trenutno tržištu predstavlja 6 modela plovila prepoznatljivog dizajna. Na krmi dominira stakloplastični roll bar na kojem se nalaze komande poput navigacijskih svjetala i trube. Upravljačke konzole izrađene su s detaljima poput inox rukohvata i pleksiglasa. Pramčani i bočni nogostupi doprinose pristupačnosti. Sunčalište je osmišljeno za užitak, a brojna su i funkcionalna spremišta, bočna spremišta za vesla te pramčana i sidrena spremišta, kao i spremišta ispod preklopne krmene klupe i preklopne konzole, dostatna su za jastuke sunčališta, ali i svu opremu potrebnu za plovidbu. Zaključak: tvrtka Barracuda svoje poslovanje temelji na višegodišnjem uspješnom radu i iskustvu, plovilima vrhunske kvalitete i dizajna, te pravovremenoj podršci klijentima. U sve navedeno, bez sumnje su se uvjerili posjetitelji sajma Nautika.